Poštovane dame i gospodo, otvaram 17. sjednicu Gradskog vijeća grada Zaprešića i pozdravljam ovdje prisutne vijećnice i vijećnike, zamjenika gradonačelnika gospodina Labusa, pročelnika tajnika Alena Zlačko, zamjenika pročelnice Krešimira Petrica, pročelnicu upravnog odjela za društvene djelatnosti Sandru Sabo Lovičak, pročelnika upravnog odjela za financije i gospodarski razvoj koji će nam se pridružiti gospodin Šoštarić, djelatnik iz stručnih službi grada, predsjednik gradskih četvrti i mjesnih odbora, direktora Zaprešić d.o.o. gospodina Mikuša, zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Zaprešić, ravnatelje ustanova, medije i prisutne goste. Prije nego što pređemo na dnevni red, zamolit ću pročelnika tajnika službe grada da utvrdi kvorum. Hvala predsjedniče. Dan Bago. Ovdje. Denis Bević. Josip Beković. Dubrovka Dobrović-Kurga. Ovdje. Marko Gabut. Ovdje. Damir Horvat. Ovdje. Luka Jović. Tu. Matea Kalmin. Barbara Knežević. Ovdje. Dražen Lacić. Ovdje. Martina Mišak-Perić. Ovdje. Ante Nekić. Ovdje. Robert Rumenović. Ovdje. Daniel Sajić. Ovdje. Krešo Slatković. Ovdje. Duše Šaranić. Ovdje. Lidija Terek Tomac. Ovdje. Matej Teo. Tu. Ante Vukević. Ovdje. Evo, konstatiram predsjedniče da imamo kvorum, možemo nastaviti sjednicu. Hvala. Za sjednicu predlažem sljedeći dnevni red. Prva točka, verifikacija zapisnika sa 16. sjednice Gradskog vijeća. Druga točka, izvješće mandatne komisije o prestanku mandata članu i početku mandata zamjenika člana Gradskog vijeća grada Zaprešića. Treća točka, prijedlog analize stanja sustava civilne zaštite na području grada Zaprešića 2023. godinu i prijedlog godišnjeg plana razvoja civilne zaštite na području grada Zaprešića za 2024. godinu s financijskim učincima za trogodišnje razdoblje, te prijedlog smjernica za organizaciju i razvoj sustava civilne zaštite na području grada Zaprešića za razdoblje od 2024. do 2027. godine, te prijedlog procjene rizika od velikih nesreća za grad Zaprešić. Četvrta točka, izvješće javno vatrogasne postrojbe Zaprešić o intervencijama u srpnju i kolovozu 2023. godine. Peta točka, prijedlog odluke o produljenju važenja strategije razvoja grada Zaprešića 2016-2020. na razdoblje do 30. lipnja 2024. godine. Šesta točka, prijedlog zaključka o davanju prethodne suglasnosti na privremeni statut osnovne glazbene škole Zaprešić. Sedma točka, prijedlog zaključka za razrješenje i imenovanje predsjednika mandatne komisije. Osma točka, prijedlog zaključka za razrješenje i imenovanje člana odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Deveta točka, prijedlog zaključka za razrješenje i imenovanje predsjednika odbora za predstavke i pritužbe građana. Deseta točka, prijedlog odluke o izradi petih izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana Zaprešića. 11. točka, aktualni sat. Dajem ovakav prijedlog na raspravu, ima tko što protiv. Ako nema, onda zatvaram raspravu i dajem na glasanje. Tko je za, protiv, suzdržan, utvrđujem da je jednoglasno prihvaćen dnevni red 17. sjednice Gradskog vijeća. Prelazimo na prvu točku dnevnog reda, to je verifikacija zapisnika sa 16. sjednice Gradskog vijeća. Otvaram raspravu. Ako nema nitko, zatvaram raspravu i dajem na glasanje. Tko je za, protiv, suzdržan, konstatiram da je jednoglasno verificiran zapisnik sa 16. sjednice Gradskog vijeća. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda, to je izvješće mandatne komisije o prestanku mandata članu i početku mandata zamjenika člana Gradskog vijeća grada Zaprešića, pa molim Denisa Begića da u ime mandatne komisije pročita izvješće. Poštovani predsjedniče, poštovane kolegice i kolege gradski vijećnici, uvaženi dogradonačelniče, poštovani predstavnici javnih ustanova grada Zaprešića, direktora komunalnog poduzeća, pozdravljam, zatim predstavnika javne vatrogasne postrojbe, također i predstavnike medija, kao i predstavnike i pročelnike gradskih upravnih odjela stručnih službi grada. Evo, dopustite da vas izvijestim o izvješću o prestanku mandata članu i početku mandata zamjenika člana Gradskog vijeća grada Zaprešića. Dakle, na temelju članka 37 statuta grada Zaprešića, mandatna komisija na sjednici održanoj 18. prosinca ove godine, na temelju zaprimljene ostavke vijećnika Miroslava
Tomašica i prijedloga stranke Hrvatska demokratska zajednica gradske organizacije Zaprešić utvrdila je da se za člana gradskog vijeća grada Zaprešića na lokalnim izborima održanim 16. svibnja 2021. sa kandidacijske liste političke stranke HDZ i HSU izabran je Miroslav Tomašic. Utvrđuje se da je služba grada, odnosno predsjednik gradskog vijeća grada Zaprešića su zaprimili 12. prosinca ove godine pisanu ostavku Miroslava Tomašica gdje podnosi ostavku na mjesto člana gradskog vijeća grada Zaprešića. Sukladno članku 80 stavku 1. i 2. Zakona o lokalnim izborima, članu predstavničkog tijela mandat prestaje ako podnese ostavku danom pisane ostavke i sukladno pravilima o dostavi. Politička stranka HDZ je dana 12. prosinca ove godine dostavila službi grada, odnosno predsjedniku gradskog vijeća, odluku kojom je kao zamjenika vijećnika Miroslava Tomašica odredila gospodina Josipa Benkovića iz Zaprešića, ulica Bana Josipa Jelačića 57, neizabranog kandidata s liste političke stranke HDZ i HSU. Slijedom iznijetog utvrđuje se da je Josipu Benkoviću mandat člana gradskog vijeća grada Zaprešića sa liste HDZ i HSU počeo teći mandat s danom 13. prosinca, te se podnošenjem ovog izvješća mandat imenovanog smatra verificiranim, a predmetno izvješće daje se gradskom vijeću na znanje. Hvala lijepo. Hvala. Prima se na znanje izvješće mandatne komisije o prestanku mandata članu i početku mandata zamjenika člana gradskog vijeća grada Zaprešića, te pozivam sada gospodina Benkovića da dođe ovdje potpisati prisegu. Čestitam još jednom ovim putem Josipu Benkoviću. Prelazimo na treću točku dnevnog reda, a to je prijedlog analize stanja sustava civilne zaštite na području grada Zaprešića za 2023. godinu, prijedlog godišnjeg plana razvoja civilne zaštite na području grada Zaprešića za 2024. godinu s financijskim učincima za trogodišnje razdoblje, prijedlog smjernica za organizaciju i razvoj sustava civilne zaštite na području grada Zaprešića za razdoblje od 2024. do 2027. te prijedlog procjene rizika od velikih nesreća za grad Zaprešić. Materijale ste primili, treba obrazloženje. SDP, HDZ. Ako nemamo potrebe za obrazloženjem, onda otvaram raspravu po ovoj točci. Gospodine Sajić, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče, zamjeniče gradonačelnika, kolege vijećnici, predstavnici medija, uvaženi gosti. Evo, svi smo dobili izvješća o stanju civilne zaštite u gradu Zaprešiću, a isto tako, bez obzira što ne treba obrazloženje, moramo se svrnuti na ovu godinu 2023. u kojoj smo imali dva nevremena u Zaprešiću, jedno je bilo nevreme i napravilo goleme štete, a isto tako drugo je bila poplava koja je bila nakon dva tjedna, gdje su sve službe i civilne zaštite i javne vatrogasne postrojbe i pripadnici DVD-a u Zaprešiću zajedno sa komunalnim poduzećem izašli na teren i ono što je pohvalno, a mora se reći, da je grad Zaprešić jednu i drugu stvar riješio sa svojim postrojbama. Znači, niti je trebalo postrojbi sa državnog stožera, niti je trebalo vojske, niti je trebalo nikoga sa strane, sve odrađeno sa svojim snagama. Ali ono što ovdje treba naglasiti i što sam vidio u izvješću, a nije sve idealno, trenutno je bilo planirano u 2023. godini 20.000 eura za postrojbu civilne zaštite, utrošeno je 4.000 eura. Postrojba civilne zaštite je osnovana prije dvije godine i ta postrojba civilne zaštite, nažalost, i dan danas je u jednoj te istoj uniformi sa jednom kratkom majicom. Zamislite si, za nevreme 4 dana smo bili na terenu od jutra do mraka, za poplavu 3 dana na terenu od jutra do mraka, mokri, znojni, prali smo svoje majice u umivaoniku da bi drugi dan mogli obući na sebe i da bi mogli opet ujutro u 7 sati izaći na teren.
330 intervencija, od toga sigurno, a reći će vam to i zapovjednik javne vatrogasne postrojbe, blizu trećinu je odradila civilna zaštita, odnosno postrojba civilne zaštite. Ja vas lijepo molim, ovdje su predviđena sredstva i za iduću godinu veća od 37.000 eura. Nemojte da opet ostanu neutrošena, da nemamo opreme, da nemamo majice, da se nemamo što obući, a isto tako da izlazimo na teren, a da nemamo ni tri lopate u rukama. Opremite tu postrojbu civilne zaštite, to su ljudi koji su se dobrovoljno prihvatili te dužnosti, idu na vježbe, žele raditi svoj posao. Od 23 pripadnika, samo ću vam reći da nas je 21.7. 20 nas je bilo na terenu, dok su ljudi na moru. Znači, nisu ljudi to koji su bez veze došli da bi se šminkali. Četvrti dan na nevremenu, na večeru 10 sati, najveće priznanje smo dobili od djelatnika javne vatrogasne postrojbe, koji su nam rekli kad ste se oformili, mislili smo opet došli neki šminkeri, ali sad nakon 4 dana nevremena stvarno se vidilo da ste s nama na terenu i da ste odradili posao. I to je nešto što ljudima daje i onaj podstrek da bi mogli ići dalje, ali isto tako i ti ljudi trebaju nekakvu opremu. Ne možemo se ponašati prema tim ljudima da se nemamo kaj obući. Evo, hvala lijepo, toliko o tome. Mislim da je trebalo to reći, da je gradsko vijeće zna da ta postrojba civilne zaštite nije nekakva šminkerska ekipa, da oni su na terenu, da rade, ali isto tako treba dati neka sredstva da se ti ljudi i opreme i da mogu ići lakše na terenu. Hvala. Hvala. Ima li još netko za raspravu? Ako nema, zatvaram raspravu i dajem na glasanje točku 3.1 dnevnog reda. To je prijedlog analize stanja sustava civilne zaštite na području grada Zaprešića za 2023. godinu. Tko je za, protiv, suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno donesena analiza stanja sustava civilne zaštite na području grada Zaprešića za 2023. godinu. Dajem točku 3.2 dnevnog reda na glasanje, to je prijedlog godišnjeg plana razvoja civilne zaštite na području grada Zaprešića za 2024. godinu s financijskim učincima za trogodišnje razdoblje. Tko je za, protiv, suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno donesen godišnji plan razvoja civilne zaštite na području grada Zaprešića za 2024. godinu s financijskim učincima za trogodišnje razdoblje. Dajem točku 3.3 dnevnog reda na glasanje, to je prijedlog smjernica za organizaciju i razvoj sustava civilne zaštite na području grada Zaprešića za razdoblje od 2024. do 2027. godine. Tko je za, protiv, suzdržan? Konstatiram da su jednoglasno doneseni smjernice za organizaciju i razvoj sustava civilne zaštite na području grada Zaprešića za razdoblje od 2024. do 2027. godine. Dajem točku 3.4 dnevnog reda na glasanje, to je prijedlog procjene rizika od velikih nesreća za grad Zaprešić. Tko je za, protiv, suzdržan? Konstatiram da je jednoglasno donesena procjena rizika od velikih nesreća za grad Zaprešić. Prelazimo na 4. točku dnevnog reda, to je izvješće javne vatrogasne postrojbe Zaprešić o intervencijama u srpnju i kolovozu 2023. godine, pa molim zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Zaprešić da prezentira izvješće. Evo, dobro večer svima, poštovani predsjedniče gradskog vijeća, gradski vijećnici, dame i gospodo, dragi gosti. Želio bih vam ovdje večeras jednu prezentaciju pokazati što smo sve radili. Radili, evo, u 7. mjesecu, kao što i sami znate, naše područje pogodilo jedno veliko nevrijeme,
pa ovdje smo htjeli malo prezentirati što su sve vatrogasci, odnosno ne samo vatrogasci, već i ostale službe grada radile u to vrijeme. Sveukupno smo imali 327 intervencija, od tih 327, 149 intervencija odradila javna vatrogasna postrojba, 178 intervencija je odradila vatrogasna zajednica grada Zaprešića u suradnji sa civilnom zaštitom grada Zaprešića. Ono što možete vidjeti, ovaj jedan nesrazmjer gdje su javna vatrogasna postrojba je odradila pozamašno manji broj intervencija, ali su to bile intervencije težih oblika, većih visina, zahtjevne intervencije, dok su manje intervencije, odnosno manje obima radile vatrogasna zajednica. Tablica pored toga je pokazatelj da smo najviše intervencija imali na našim kućama, na našim objektima, u zgradama, nakon toga tehničke intervencije u prometu, izvid i ostale tehničke intervencije. Kako bih vam mogao pokazati koliko su te intervencije bile velike i teške, evo na primjer intervencije u 2022. godini, kojih je bilo 239 u cijeloj godini. Ako uspoređujemo ta dva podatka, mi smo odradili godinu i pol u samo 10 dana u 7. mjesecu. Znači nešto što odrađujemo praktički kroz cijelu godinu, tu smo u kratkom periodu napravili jako, jako veliki posao. Najgori dio svega toga, odnosno najveći stres je kod zaprimanja samih dojava i velika količina zaprimljenih dojava. Tih dojava je bilo puno, puno više nego samih intervencija, bilo je oko 450 dojava koje su zaprimljene u naš vatrogasni operativni centar, jer smo, da li se zvalo civilna zaštita putem gradskog poglavarstva ili negdje, sve smo upućivali da se zovu intervencije na jednom mjestu u vatrogasni operativni centar, kako bi mogli sa jednoga mjesta reagirati i odrađivati sve ostale intervencije. Svima je njihovo najbitnije, njihove kuće su najbitniji njihovi životi, pa evo, možete zamisliti kako je to biti telefonista i zaprimiti tu jednu vatrogasnu intervenciju. Nije dovoljna samo jedna osoba, već u datom trenutku tu su bile tri osobe koje su se izmjenjivale svakih 8 sati, jer taj stres proživljavati kroz 12 sati je malo predugački period, pa smo evo i na taj način se malo podijelili. Važno je napomenuti da se u vrijeme nevremena nema radnog vremena vatrogasaca. Većina vatrogasaca radi za dobrobit lokalne zajednice, a i vatrogasci sami žive, imaju svoje kuće, svoje objekte, svoje stanove. Prvo su išli spašavati tuđe, prvo su se javili na svoje radno mjesto u javnu postrojbu, vatrogasnu zajednicu, gdje smo pomogli našim građanima. Tek onda na večer, kada bi odradili onaj veći dio intervencija, vraćali bi se na kuće i stanove, dali sebi doma, dali kolegi u pomoć, tako da je to jedna evo od hvale vrijednih poteza. Male slikice koje smo vam evo uspjeli ovdje prikazati, to su samo dio toga što je pogodilo evo naš grad, da li srušeni lim sa krova, da li stabla koja su sprečavala neometani promet u našem gradu ili nešto drugo. Nisu vatrogasci samo mahivali stabla, bilo je tu puno, puno više intervencija, puno zahtjevnijih intervencija, kao što vidite i na visokim objektima i na kulturnim znamenitostima. Prioritetno je bilo u što kraćem roku osloboditi prometnice. Sami znamo da se nije uopće moglo ići kroz grad Zaprešić. Prometnice su bile oslobođene u rekordnom roku od 2 sata. Zahvaljujući velikoj suradnji svih vatrogasaca, svih udruga s područja grada Zaprešića, civilnoj zaštiti i komunalnom poduzeću grada Zaprešića, moram ovdje pohvaliti i Hrvatsku elektroprivredu koja nam je uskočila sa svim svojim radnim strojevima kako bi mogli maknuti stabla koja su visila preko žica, kako bi naši građani dobili električnu energiju u svoje stanove. Bilo je intervencija koje nisu bile vezane striktno uz elementarnu nepogodu, uvijek je jedna ekipa bila od troje ljudi u pripremi u javnoj vatrogasnoj postrojbi grada Zaprešića, pa to se i pokazalo da je to jedna od dobrih odluka, jer smo imali i jednu prometnu nezgodu, odnosno osoba je sletjela sa autom sa autoputa na samom ulazu u grad Zaprešić, gdje je u jednom času bilo 40 vatrogasaca na toj intervenciji, nikad više vatrogasaca nije bilo evo na jednoj prometnoj nezgodi, jer smo alarmirali apsolutno sve vatrogasce da se prvenstveno spasi ljudski život.
Ono što je, a to je da nisu sva drveća, kao što vele građani, vi ste porušili sad sva drveća, nijedno drvo nije spašeno u našem gradu, to nije istina, ovo je samo jedna od slika gdje smo mlada drveća koja su se dala spasiti, gdje je bio samo iskrivljen korijen, evo ovo je slika koja je nedavno slikana, nismo je slikali odmah, imamo je i odmah na početku sliku, kada je stablo bilo skroz na podu, nije, znači slika je nastala nedavno, kada smo htjeli prikazati samo da smo i drveća spašavali, a da nisu baš sva drveća povađena i maknuta, odnosno da brinemo i hortikulturi u budućnosti. Nije to sve, imali smo mi još jedan problem, a to je u 8. mjesecu nas je pogodila jedna velika poplava koja je za razliku od ovih intervencija nije bila toliko obima, znači nije bilo veliki broj intervencija, bio je puno, puno manji broj intervencija, 29, ali te poplave su bile dugotrajnije. Odnosno, 6 intervencija je trajalo kroz svih 6 dana. Tako da na tim intervencijama možemo vidjeti da smo opet kao prioritet imali poplave na našim kućama, zgradama, gdje je bilo puno, puno veći broj intervencija nego u prometu i ostalome. Neke od noviteta evo, u našoj postrojbi uvelike su nam pomogle ne samo kod elementarne nepogode već i kod poplava, gdje smo u datnom trenutku mogli predvidjeti što će se desiti u kratkoj budućnosti. Ovdje možete vidjeti slike koje su snimane našim dronom. Ovaj dron ima i termalnu kameru, pa smo samim time imali jednu intervenciju spašavanja migranata. Mogli ste vidjeti u medijima, imali smo spašavanja Čeha koji su putem navigacije zaglavili u našoj Vrbini, pa evo i nismo spasili, odnosno uputili jednim drugim putem. Ono što je malo težega oblika, to su bili migranti koji nisu bili na našem području, bili su na području općine Brdovec, ali evo mi smo skočili čak i njima u tu intervenciju. U suradnji sa našom policijskom postajom Zaprešić spašene su 3 migranta koje je voda omeđila, odnosno ostali su na jednom otoku, ali evo uz pravodobnu intervenciju i evo uz jedan novitet, uz tehniku smo uspjeli spasiti te osobe, oni su danas živi zdravi i nastavili dalje svojim putem, vrlo vjerojatno u Njemačku ili negdje dalje. Na slici lijevo su vreće. Jedan prikaz ovih vreća je gdje su Hrvatske vode postavljale te vreće. Ovo nisu postavljali naši ljudi iz vatrogastva i civilne zaštite. Vidite da su te vreće malo i propustile. To je kod našeg poznatog jezera Zajarki, gdje smo imali problema sa zaklopkom, odnosno zaklopka se nije do kraja zatvorila kao što je trebalo. Hrvatske vode su evo na jedan drugačiji pristup uz pomoć vreća, poslije se to uz naš alarm prekrilo najlonom, rastrstitim teretom, tako da se začepilo skroz turenje koliko je god moglo. Na ovoj desnoj slici zemljana prepreka koju ste mogli i sami vidjeti kroz medije, to je na našem poznatom ulazu u Vrbinu, gdje je taj naš nasip obranio, ajmo reći, naš grad, da nas ne pogodi nekakva veća nesreća od poplave. Nakon obranjene kuće, evo u ulici Davora Bašića, izradili smo zječji nasip okolo cijele kuće i oko ulaza, i oko prozora, i oko balkona. Iznenadile su nas podzemne vode na koje, nažalost, mi nismo mogli reagirati. Kroz deku je probila voda, tako da je, nažalost, ova kuća na kraju, koliko smo je god uspjeli spasiti u datnom trenutku, toliko je poslije nastradala jer se je podigao parket i sve ostalo, odnosno voda je probila kroz temelje kuće i nažalost nije bilo drugačijeg spasa. Ono što je evo, kolega Sajić govorio, a to je da djelatnici ne samo da su morali se jedanput presvući u danu, morali su se presvući čak i svaka 2 sata jer tu opremu je trebalo posušiti, a i sprečavalo se da ne bi došlo do nekakve zaraze ili nešto, tako da evo dečkima velika, velika hvala. Ovo je jedna od slika, ovo su bili ljudi samo na ulici Davora Bašića. Kao što vidite, nema samo vatrogasaca, ima i oznaka civilne zaštite, ima i građana. Velika hvala treba reći i građanima, jer su oni sa svim svojim mogućim alatima, kao što vidite i sa strane Žuti Viljuškar, koji nam je pomogao kod samog pretovara vreća sa pijeskom, jer jednostavno prebaciti toliku količinu vreća s pijeskom preko ruku nije baš jednostavno ni malo lako. Pa evo, ovo je samo jedna od ekipa, bilo nas je jako, jako puno.
U datom trenutku, samo radi usporedbe, na prvom danu elementarne nepogode je bilo 68 vatrogasaca u prva dva sata, a u poplavi je bilo 58. Tako da kad vidite, to je dosta velika količina, a to su samo vatrogasci, gdje je još civilna zaštita sa 20 i ostale udruge koje su radile Zaprešić d.o.o. kao tvrtka sa našega područja. Ono što moram reći da nismo u pomoć zvali niti dodatne snage iz Zagrebačke županije, Hrvatske vatrogasne zajednice ili Hrvatske države. Sve su odradile naše službe u jednoj sinergiji, u jednoj, kako da to kažem, u jednom zajedničkom radu. I htio bi se još zahvaliti gradu Zaprešiću na čelu sa gradonačelnikom, civilnoj zaštiti koja je odradila isto veliki posao, tvrtki Zaprešić d.o.o., Hrvatskoj elektroprivredi, Elektrovatu, odnosno posebno njihovom djelatniku Matiji, koji je uz svoje znanje i svoje iskustvo odradio veliki broj intervencija i sa nama i sa civilnom zaštitom, Crvenom križu, obrtu Mihaliček, koji nam je ustupio od materijala do opreme, sve nam je dao na raspolaganje da se koristimo apsolutno sa svime što nam god može pomoći u datim trenucima. A najbitnije, zahvalio bi se građanima koji su nam pomogli u odrađivanju intervencija, najviše u elementarnoj nepogodi, koji su nas čuvali i u prometu, odnosno tamo gdje je god nama falilo ljudi, oni su nam uskočili. Ono što sam evo zaboravio još jednoga od naših tvrtki, a to je tvrtka Vugrinec, koja nam je uskočila i sa prehranom i sa svim ostalim materijalima koje nam je god mogla dati. Evo, toliko od mene. Hvala vam. Hvala zapovjedniku na izvješću. Otvaram raspravu po ovoj točci, ako neko ima nešto za dodat, reći. Ako ne, zatvaram raspravu i konstatiram da smo primili na znanje izvješće javne vatrogasne postrojbe Zaprešić o intervencijama u srpnju i kolovozu 2023. godine. Prelazimo na petu točku dnevnog reda, a to je prijedlog odluke o produljenju važenja strategije razvoja grada Zaprešića 2016-2020. na razdoblje do 30. lipnja 2024. Pa molim samo kratko gospodina, ispričavam se, do 30. prosinca je produljenje strategije, krivo je u dnevnom redu upisano. Pozivam gospodina Benčevića da ukratko obrazloži zašto produljujemo strategiju. Dobro večer svima, poštovani predsjedniče, poštovani zamjeniče, gradske vijećnice, vijećnici. S obzirom da je ovo tema koja se sada već proteže kroz cijelu ovu godinu i sa produljenjem te strategije, kao izrađivač, odnosno Razvojna agencija Zagrebačke županije, želili smo vam se obratiti da se radi u principu samo o tehničkoj stvari vezano za zaštitu okoliša. Prvenstveno se ovdje moram zahvaliti kolegi Denisu Begiću, koji nam je izuzetno puno pomogao da smo napokon došli do tog dokumenta, te činjenica da smo radnu skupinu, a javno savjetovanje već bili završili prije 4 mjeseca, no to ćemo sada morati ponoviti. Razlog zašto je do 31.12. je, pretpostavljam da nam se ne bi dogodio ponovo nekakav propust ili nešto slično vezano za administraciju, no strategija je gotova, ja se nadam da ste svi kroz javno savjetovanje vidjeli što se projekata tiče. I nadam se da ćete na sljedećem gradskom vijeću i usvojiti upravo strategiju razvoja. Tehnikalija se radi vezano za zaštitu okoliša, odnosno projekti kao što su most i spajanje naših javnih kanalizacijskih sustava sa samoborskima. Su tražili dodatne analize koje su nažalost potrajale, tako da evo sad imamo i rješenje Zagrebačke županije da smo i usklađeni sa zaštitom okoliša, tako da nadam se da ćemo na sljedećem gradskom vijeću to i prezentirati. Hvala i molim predsjednika Odbora za gospodarski razvoj gospodina Gabuda da pročita zaključak odbora. Zahvaljujem se gospodine predsjedniče.
Temeljem članka 27. Poslovnika Gradskog vijeća grada Zaprešića, Odbor za gospodarski razvoj na sjednici održanoj dana 18. prosinca 2023. godine sa 5 glasova za jednoglasno donosi zaključak. Prihvaća se prijedlog odluke o produljenju važenja strategije razvoja grada Zaprešića 2016. do 2020. na razdoblje do 31. prosinca 2024. godine, te se predlaže gradskom vijeću prihvatiti istu u predloženom tekstu. Hvala. Hvala. Otvaram raspravu po ovoj točci. Ako nema nitko, zatvaram raspravu i dajem ovu točku na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je većinom glasova donesena odluka o produljenju važenja strategije razvoja grada Zaprešića 2016. do 2020. na razdoblje do 31. prosinca 2024. godine. Prelazimo na 6. točku dnevnog reda, to je prijedlog zaključka o davanju prethodne suglasnosti na privremeni statut osnovne škole Zaprešić, pa molim pročelnicu za kratko obrazloženje. Glazbene škole Zaprešić koja je usvojena 11. srpnja ove godine. Osnovana je osnovna glazbena škola Zaprešić te je imenovana njena privremena ravnateljica gospođa Ines Tvrtković. Sukladno članku 21. iste odluke, privremena ravnateljica je utvrdila privremeni statut škole i podnijela ga gradu Zaprešiću kao osnivaču radi dobivanja prethodne suglasnosti za njegovo donošenje. Privremenim statutom utvrđuju se statusna obilježja škole, zatim obavljanje djelatnosti, ustrojstvo, ovlasti i način odlučivanja školskog odbora, ravnatelja i ostalih tijela škole, izricanje pedagoških mjera i druga pitanja koja su važna za obavljanje djelatnosti i poslovanje osnovne glazbene škole Zaprešić. Privremena ravnateljica uz zahtjev za početak rada škole koji će podnijeti ministarstvu obvezna je priložiti privremeni statut. Privremeni statut primjenjivat će se do donošenja statuta škole, a koji će donijeti školski odbor nakon njegova konstituiranja. S obzirom na navedeno, predlaže se gradskom vijeću donošenje zaključka o davanju prethodne suglasnosti na privremeni statut osnovne glazbene škole Zaprešić u predloženom tekstu. Hvala. Hvala. Otvaram raspravu po ovoj točci. Ako nema nitko, zatvaram raspravu i dajem ovu točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je jednoglasno donesen zaključak o davanju prethodne suglasnosti na privremeni statut osnovne glazbene škole Zaprešić. Prelazimo na sljedeću točku, a predlažem da točke 7 do 9 zajedno obrazložimo i raspravimo o svakoj da glasamo pojedinačno, pa molim predsjednika odbora za izbor i imenovanje gospodina Vukilića da pročita prijedlog odbora. Hvala lijepa. Odbor za izbor i imenovanja na sjednici održanoj 19.12.2023. godine razmotrio je pisanu ostavku vijećnika Miroslava Tomašeca. Obzirom da je imenovani predsjednik mandatne komisije, član odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu i predsjednik odbora za predstavke i pritužbe građana, a člankom 34. statuta grada Zaprešića propisano je da se članovi stalnih radnih tijela, odnosno predsjednici drugih radnih tijela gradskog vijeća grada Zaprešića biraju iz redova vijećnika. Sukladno statutarnoj ovlasti, odbor podnosi gradskom vijeću grada Zaprešića prijedlog. Da se za novog predsjednika mandatne komisije, člana odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu i predsjednika odbora za predstavke i pritužbe građana imenuje Josip Benković. Zbog iznijetog predlaže se gradskom vijeću donijeti zaključak. Prvo, Miroslav Tomašević razrješuje se dužnosti predsjednika
Mandatne komisije, člana Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu i predsjednika Odbora za predstavke i pritužbe građana povodom podnesene ostavke na dužnost člana Gradskog vijeća grada Zaprešića. Drugo, Josip Benković imenuje se za predsjednika Mandatne komisije i predsjednika Odbora za predstavke i pritužbe građana. Te treće, Đurđica Novosel imenuje se za članicu Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Hvala. Otvaram raspravu po ovoj točci. Zatvaram raspravu i dajem 7. točku dnevnog reda na glasanje. To je prijedlog zaključka za razrješenje i imenovanje predsjednika Mandatne komisije. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je jednoglasno donesen zaključak za razrješenje i imenovanje predsjednika Mandatne komisije. Dajem točku broj 8 dnevnog reda na glasanje. To je prijedlog zaključka za razrješenje i imenovanje člana Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je jednoglasno donesen zaključak za razrješenje i imenovanje člana Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Dajem točku broj 9 dnevnog reda na glasanje. To je prijedlog zaključka za razrješenje i imenovanje predsjednika Odbora za predstavke i pritužbe građana. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je jednoglasno donesen zaključak za razrješenje i imenovanje predsjednika Odbora za predstavke i pritužbe građana. Prelazimo na 10. točku dnevnog reda, a to je prijedlog odluke o izradi 5 izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana Zaprešića, pa molim gospodina Petrica kratko obrazloženje. Hvala predsjedniče, dobar večer svima. Evo, pred nama je prijedlog donošenja odluke o pokretanju 5 izmjena dopuna generalnog urbanističkog plana grada Zaprešića. Znate da smo prije otprilike godinu i pol dana na gradskom vijeću donijeli 4. izmjene dopune plana GUP-a i prostornog plana grada Zaprešića. Ovdje se sada predlaže samo donijeti odluku o izmjeni 5 izmjena dopuna generalnog urbanističkog plana. Ovim izmjenama ne bi se išlo u izmjenu prostornog plana grada Zaprešića koji je nadležan za vanjske mjesne odbore. U ovih proteklih godinu pol dana pristiglo je dosta pisanih zahtjeva za nekakvim izmjenama, a i htjeli bi se dodatno usredotočiti na, znači, više stambenu izgradnju grada Zaprešića i detaljnije propisati nekakve uvjete oko samih gradnji vezano za više stambene zgrade. Pa su to, evo, osnovni razlozi iz kojih se pokreću ove 5. izmjene dopune generalnog urbanističkog plana. Hvala. Hvala. Molim predsjednika Odbora za prostorno uređenje i zaštitu okoliša gospodina Begića da pročita zaključak. Temeljem članka 30 Poslovnika Gradskog vijeća grada Zaprešića, Odbor za prostorno uređenje i zaštitu okoliša na sjednici održanoj 18. prosinca 2023. sa 5 glasova za jednoglasno je donio zaključak: prihvaća se prijedlog odluke o izradi 5 izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana grada Zaprešića, te se predlaže gradskom vijeću prihvatiti isti u predloženom tekstu. Hvala lijepo. Hvala. Otvaram raspravu po ovoj točci. Ako nema nitko, onda zatvaram raspravu i dajem ovu točku na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je jednoglasno donesena odluka o izradi 5 izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana grada Zaprešića. Prelazimo na 11. točku, a to je aktualni sat. Ko se želi javiti? Kako je ovo lijepo u predbožićno vrijeme, nema pitanja na aktualnom satu. Onda mi ne... Evo, zamjenik... Mi čast što se mogu pozdraviti u ime gradske uprave i prije no što se raziđemo, samo evo i zahvala u ime gradske uprave našim žurnim
službama, našom komunalnom poduzeću, našoj civilnoj zaštiti koja je odradila sjajan posao tijekom ljetnih mjeseci kada je Zaprešić bio pogođen elementarnim nepogodama. Evo, gospodinu Staviću s ovoga mjesta mogu reći da su ta sredstva koja su osigurana u proračunu za 24. namjenska i da će sve ono što je potrebno civilnoj zaštiti biti nabavljeno. I još jedna informacija, dakle, naravno, odlukom vlade i županije osigurana su značajna sredstva, 1,7 milijuna eura za odštetu svim onima koji su stradali uslijed elementarne nepogode. Jasno su postavljeni kriteriji, riječ je o onim, dakle, stambenim objektima koji su od nasušne potrebe za stanovanje, to ne ulaze, dakle, poslovni subjekti, niti, dakle, vikend nastambe, nego baš stanovi i individualni stambeni objekti. I evo, mi smo neki registar, oni koji su stradali, izradili i prema tom registru će biti isplaćivano do 90%, naravno uz prikazanje računa ili, dakle, utrošenih sredstava na ono što su ljudi popravljali u zadnjih mjeseci. Evo, i možda samo za kraj, s obzirom da se nalazimo u adventsko vrijeme, prije svega svima vama želim čestiti blagoslovljen Božić te uspješnu, sretnu i zdravu 24. Hvala. Da se ne ponavljamo, zamjenik gradonačelnika i ja, hvala svima na suradnji u ovoj godini, svima još jednom stvarno čestiti sretan i blagoslovljen Božić i svima zdravu i sretnu novu 2024. godinu. Zaključujem s ovim sjednicu.